Koji su znakovi alergijske reakcije na lice? Tretmani lica i lica, kao što su depilacija i piling, uobičajeni su postupci u dnevnim lječilištima, salonima i dermatološkim ustanovama. Alergijska reakcija na lice nije rijetka pojava. To se obično naziva kontaktni dermatitis medicinski izraz koji se odnosi samo na alergijsku reakciju uzrokovanu izravnim kontaktom kože s bilo kojim alergenom. Alergijska reakcija može biti posljedica mirisa, tvari na bazi biljaka ili kemijskih sredstava. Znakovi kontaktnog dermatitisa uključuju crvenilo, oticanje i iritaciju, kao što su svržbež, suhoća i pucanje. U nekim slučajevima može doći do pojave plikova ili osipa, Simptomi prvenstveno uključuju bilo koju vrstu iritacije kože, ali uvijek u području gdje je agens koji je povrijedio došao u kontakt s kožom. Iako kod nekih vrsta lica može doći do vrlo blage iritacije, to je još uvijek mogući pokazatelj alergijske reakcije na proizvod za lice. Ako se pojavi umjerena do jaka iritacija, to znači da je jedan ili više sastojaka u upotrijebljenim proizvodima uzrokovao kontaktni dermatitis. Očigledno je da se takve proizvode u budućnosti izbjegava, a jedini način da se identificiranje agensa koji je prijevaran pozitivno identificira je ispitivanje alergija. Ako je potrebno, testiranje može obaviti dermatolog ili specijaliza alergije. Pojedinci s osjetljivom kožom uključujući i one koji su pokazali simptome blage iritacije čak i od najjednostavnije kozmetike, trebaju zamoliti svog estetičara ili dermatologa da izvrši te skrpanja. Testiranje proizvoda na maloj površini kože prije nanošenja na velike površine najbolji je način da se izbjegne veći problem. Ako predmetno područje ne pokazuje znakove alergijske reakcije nakon ponoći, može se smatrati sigurnim za nastavak uporabe proizvoda. Alergijska reakcija na lice tretra se na dva načina. Prvo je izbjegavanje ponovno korištenja proizvoda koji vrijeđa. Drugi ovisi u velikoj mjeri i ozbiljnosti reakcije i simptomima. Overtecounter lijekovi i kreme, uključujući hidrokortizon i antihistaminici, mogu pomoći osloboditi crvenilo i svrbežu. Ako su simptomi teški, uključujući ekstremnu nelagodu, znakove infekcije ili simptome koji ne reagiraju na liječenje bez recepta, pojedinci se trebaju obratiti liječniku za daljnje liječenje. Dok simptomi ne nestanu, osoba koja je imala reakciju trebala bi izbjegavati stavljanje dodatnih kozmetičkih proizvoda na lice osim blage sapune i vode.